Подзерпала себе в кушанке, а второго граждана, да се хаваш, опет уединиме. Međutim, занима me, pošto ovdje danas nema gospode predsjednika HSP-a Bosne i Hercegovine, isto tako HSP-a Ante Starčević, gospode Zvonke Jurišića i Milijana Nakića, jer oni podržavaju kao čelnici tih dviju političkih stranaka ovaj projekt, evo gospodin Primorac, može i gospodin Petiš. Isto tako, što se tiče Republike Hrvatske, kakva je sada situacija sa gospođom Ružom Tomašić, sa gospodinom Antom Đapićem i dajmo ne nabrajam sada sve ostale istaknute pravaše. Prvi dio pitanja, kad je u pitanju taj sve BiH, dakle 9. travnja 2015. godine, ovo je bilo da je stanje donio odluku da tri osobe idu što brže i što je moguće kvalitetnije razgovore sa svim pravačkim opcijama. Jedna od te tri osobe je moja malenkost, dakle predsjednik HSP-a Donato Jurišić, ja sam zamjenik predsjednika HSP-a BiH i predsjednik Vladimir Stana Brata Pavla. Dakle, ja sam središnicu izvijestio o ovom današnjem događaju. Već mjesecima u biti dogovaramo sa gospodinom tajnikom Ćorićem i očekali smo praktičan moment koji je bio danas, jer su imali obrazu Dubrovnik i pripreme o prizvanju izbora u Vrgorcu. Evo, ispalo je da je to dan kad možemo se sastati na ovaj način i evo ovo javno svečano je potpisano. Predsjednik je informiran, ja sam kažem i tajništvo preko Petra i medije informirao, bio je pozvan na ovaj sastanak, da je samo odgovorio da što danas ne bilo, ali mislim da ne bi trebalo biti, što se njegov stav tiče o ovome, ne bi trebalo biti ništa sporiti. Evo ja ću odgovoriti. Ja sam unutar stranke zadužen za pravaško ujedinjenje. Od prvog dana, dakle, sa gospodinom Milijanom Nakićem, ja sam ga izvijestio osobno, dakle, mi imamo potpisan sporazum, vrlo sličan ovaj sporazum o suradnji. Poravljam, dakle, to nije kraj. Mi želimo širiti, dakle, i vi i mi ovdje smo svjesni činjenice da ako na toj političkoj sceni pravaškoj u BiH nemate stranka Primorca Čaneka, onda nemate nikoga. Evo, to je naše mišljenje iz Hrvatske i apsolutno smo znači svjesni toga da okupljanje ide dalje. U policiji je sve dopušteno, ali nije dopušteno nigdje napraviti barijeru na način da bi neko čuvao svoje pozicije. Dakle, ne želim reći da će bilo to učiniti, kod nas u HSP-a se to ne dopustio. Dakle, politika je jedan živa stvar koja mora ići naprijed. Dakle, ne možete se mi uvijek na nekih 6 mjeseci okrenemo iza sebe da vidimo jesmo li otišli naprijed ili nismo. Status quo je političko samobojstvo. Dakle, očekujem da će gospodin Nakić i dužnosnice sa veseljem prihvatiti ovu priču ovdje. Vezano za dvije osobe koje ste spomenuli, dakle, sa gospodinom Đapićem su imali nekoliko radnih sastanaka, ja i gospodin Tepeš ovih dana, on ne pripada više pravaškoj sceni. Ne vidimo nikakvih prijepora da s njim surađujemo u gradu Osijeku i tamo gdje on politički egzistira. Dakle, on trenutno se isključio bavi politikom u gradu Osijeku i eventualno Osječko-baranjskoj županiji. Njegova stranka desno programom i ljudima koje okuplja ne spada na pravašku scenu. Ne smatramo ga nikakvom konkurencijom, ne vidim razloga da ne surađujemo. O gospodin Tomašić sve je rekao sam. Dakle, osoba koja izjavi da je pravaštvo mrtvo, nema mjesta na pravačkoj sceni. Dakle, mi jednostavno pojam politički konformizam ne stanuje u HSP-as. Nikada nije stanuo i nikada neće stanovati. Dakle, tada kad je ona počela govoriti da se moramo pridružiti grupaciji engleskih konzervativaca u Europarlamentu, da mijenjamo ime stranke u nekakav plamen i ne znam ti ja što, mi smo znali tih dana da je naša suradnja se približava kraju. Ne zamjeramo joj, iskoristila je pravaštvo, stekla je određene beneficije, sinekure, ima dobru plaću, narednih 5 godina, želimo njoj i njenoj obitelji svako dobro. Bićete svjedoci vrlo brzo, ja očekujem od nje, znajući njena psihičko stanje i promišljanje, da će jednog dana samo dati postavku vrlo brzo, onu šaku ekipe koja je manipulacijom pridobila, ovih dana je izgubila. Evo već povratka mene u Slavoniju, sutra imat ćemo konferencije za medije gdje cijele te podružnice praktički se gasi. Vidi se neki dan u Vukovaru, predsjednik gradskog vijeća koji je izmanipuliran njenim riječima, otišao za njom, 2 mjeseca kasnije se vratio nazad. Tako da.
mislim da ne treba govoriti. Dakle, novi ljudi na pravaškoj sceni, dakle, stari program, jedini sa novim ljudima. Mislim da je to budućnost. Ja bih samo nadodao, dakle, da ko prati hrvatske medije, HSP Ante Starčević je jedina parlamentarna pravaška politička stranka, ne samo najsnažnija, nego jedina relevantna. Ono, svi koji prate, pogotovo naše ove medije koji su skloni desnici, tu nema spora. I sukladno tome mi i nakon toga što se dogodilo pokušaj opet utjecaj engleskih konzervativaca da se, ovo što sam malo prije pričao, svi oni jako dobro znaju ko je taj kamen temelja u hrvatskoj politici, ko čuva hrvatsko nacionalno biće. I naravno da je njima, svima koji žele ovoga, da se slobodno izrazimo, rasturiti Hrvatsku, moraš udariti prvo na pravaštvo. To je ono gdje se onda gubi identitet. Dakle, to je dio te politike, nisu uspjeli napraviti ono što su smjerali, a to je da unište tu jedinu hrvatsku parlamentarnu pravašku stranku i najjaču stranku koja je dio domoljubne koalicije, koja je strateški partner Hrvatske demokratske zajednice, stranka koja je sudjelovala u toj koaliciji i donijela pobjedu na dvojima europarlamentarnima izborima, lokalima. Evo, vidio se da su ključni bili ti glasovi u Hrvatskoj, predsjednica pobjedila za 1800 glasova i onda su, kad su došli ovi glasovi odavde, dakle, to je bila jedna veličanstvena pobjeda, ali je bila polutjesna, ajmo to tako reći. I tu je HSP Ante Starčević jak partner, zato kažem, mi se jednostavno ne okrećemo u prošlost, gledamo budućnost je ovo što se danas događa i ta budućnost će biti još snažnija. HSP Ante Starčević i rasti svakog dana u dan, to možete vidjeti u Hrvatskoj ko prati ankete koje nam inače nisu sklonili nama ni HDZ-u. Oni nam umanjuju postotak, ali ono što ne mogu sakriti, to je taj trend našeg rasta. Dakle, to je evidentno i kažu, mi smo prenuti prema toj budućnosti, a naša bivša predsjednica tu nije, ona je evo, po svim istom anketama, više nema na ljestvici popularnih, pojavila se na listi nepopularnih i to dovoljno govori o svemu. Dakle, ne možete vi pravaštvo koristiti samo radi osobnih interesa i onda iza toga reći da je pravaštvo mrtvo. Kaže, to je za mene i za sve nas koji ovdje sjedimo ravno u guljenju, i mi ovdje nismo izmislili pravaštvo, nego su mi to pravaštvo naslijedili od naših očeva, djedova. Dakle, ja sam mlađa generacija, moj otac bio u ratu, dakle ono, mog djede koji je bio ono u ratu. Tako da, to je generacijski. Pravaštvo niti je umrlo sa onima prije nas, niti s nama, a neće s našom djecom ne bude Hrvatska biće pravaštva. Toliko je to ne. Ja ću mu morati prije nekoliko podataka našim prijateljima sada i nadam se da u istom političkom projektu. Kad govorimo da smo mi najsnažniji, to mnogi govore. Dakle, HSPS ima saborskog zastupnika Ivana Šimunovića, jedini smo zastupljeni, i gospodin Tepeš je zastupnik u Skupštini grada Zagreba. Matematički, u Republici Hrvatskoj imate 109 županijskih vijećnika i vijećnika u županijskim sjedištima. Govorimo, dakle, isključivo Dubrovnik, Dubrovačko-neretvanska i tako dalje. 109 pravaških, od toga HSPS ima 95. Ovi 14 otpada na sve ove takozvane pravaške stranke. Najsnažnija iza nas je sa 11 zastupnika u cijeloj državi, je Daniel Srb, koji je simpatičan dečko jer ima ružno prezime. Od toga ima 6 vijećnika u Sisačko-moslavačkoj županiji i svi 6 surađuju sa bivšom županicom, gradonačelnicom sa SDP-a. Dakle, iz tih razloga su nam oni neprihvatljivi. Tako ne smo mogli stigao do zida. Dakle, to su podaci, mi obnašamo vlast u 11 županija. Dakle, ponavljam, ne na način, i to nama služi na čast. Nakon lokalnih izbora bili smo peta politička snaga sa brojem osvojenih vijećničkih mandata, ali pratite ove ponovljene izbore. Evo, Vrgorac, mi smo išli sami da smo 10%. Mi smo parlamentarni u Dubrovniku, jednog vijećnika na Korčuli, dva, Ruža Drva 0,8% u svom selu, doslovce. Na Lombardi smo pobijedili mi HDZ, na Pagu smo išli samostalno, danas imamo predsjednika gradskog vijeća, govorimo o izborima prije 3 mjeseca. Do općina kao što su Gundinci ili do grada Raba gdje smo pobijedili zajedno domoljubna koalicija gdje nikad nije desnica dobila izbora. Dakle, lako je pričati, evo sad smo prošli kroz mjesto koje se zove Orah, to su političke floskule. To su umjetne političke tvorevine koje ti lijevo-liberalni mediji dižu, pumpaju i naravno i naše oponente na jedan takav način prikazuju. Dakle, to je praksa, uvijek pokaže da li imate nemate snagu.
pitanju. Znači, ovaj danas potpisani sporazum u odnosu na sporazum između HSP-a dr. Ante Starčević i HČSP-a u Hrvatskoj, koji već je na snazi 2 godine. Ja? Da malo prokomentirate to što je to paralelo. Ja? Pa evo, dakle, hvala na pitanju. U Hrvatskoj mi isto radimo na projektu Pravaški kišobran. Sukladno tome mi smo u 11. mjesecu i potpisali sporazum sa Hrvatskom čistom strankom prava i tada smo pokazali da to pravaštvo koje ima stigmu mrvljenja konačno dolazi u poziciju da se okupljamo i time na kraju krajeva jačamo i tu pravašku komponentu domoljubne koalicije, što nije zanemarivo. Znači nije sve jedno da li će toj domoljubnoj koaliciji s HDZ kao najsnažniju stranku biti pravaštvo slabo ili jako. Jer o tome ovisi kako će se sutra voditi budućnost. Hrvatska je politika i konačno kažem vrijeme da evo pravaši nakon 25 godina hrvatske samostalnosti preuzme dio odgovornosti vođenja Hrvatskom državom. Uvijek je pravaštvo bježalo od preuzimanja odgovornosti u Hrvatskoj i uvijek su bili oporba. Dakle, kada ste oporba, svi vi koji sudjelujete u političkom životu, znate da možete biti najpametniji, možete imati najbolje prijedloge, doći za govornicu, to izreći, ali jednostavno većina to ne prihvati i to pada u vodu. I to je isto vrijeme koje smo mi prekrižili i zato je bitno i potpisivanje tog sporazuma o trajnoj političkoj suradnji sa Hrvatskom čistom strankom prava, kako bi se što jače ojačao taj korpus u Hrvatskoj. Kao što je glavni tajnik rekao, nažalost, evo ove druge neke pravaške stranke, jednostavno zlorabe to pravaško ime, a u stvari na terenu koaliraju sa SDP-om, što je naravno to nikako ne može biti, pa makar i na lokalnoj razini. Vidimo što SDP radi, pogotovo u Sisačko-moslavačkoj županiji, gdje abolirani četnici obnašaju dužnost dožupana i zastupnika i ne znam šta se ne pojma općina na gradu. To je za nas jednostavno pravaše neprihvatljivo i mi preko toga ne možemo prijeći dok se ta politika ne odmakne daleko, daleko od sebe. Mogu me dopuniti, dakle, vrlo slična je situacija u Bosni i Hercegovini, pogotovo identična u našoj županiji, dakle, jedine dvije stranke koje su parlamentarne u županijskoj skupštini, pravaške orijentacije su HSP, BiH, odnosno HSP, Ante Starčević. Dakle, zajedno imamo 3 županijska vijećnika, mislim, ovo iskustvo, ovo što mi sad pokušavamo, smo mi već prošli i ovakav kurs političkog projekta nema alternative, dakle, rezultat je nemožno. Slično nešto napravio 2006. međutim, evo sad da ne opterećujem ja svi, dakle, raslojavanjima, interesima pojedinaca i svih nekih faktora na koje nismo niti mogli utjecati, dakle, desilo se da je pravažno BiH ponovo raslojeno. Ja sam jučer, nisam to mislio reći, osobno da nije bilo službeno, ali nemam što taj, dakle, obavio razgovor osatni ja i glavni tajnik Petar Milić sa gospođom Vesnom Dinju, koja je također predsjednik HSP-a Herceg Bosne, koja je parlamentarna, nešto manje u mjeri nego ove dvije stranke, HSP, Ante Starčević i HSP. Dakle, to su te 3 stranke koje u Bosni i Hercegovini u tom smislu imaju političku snagu, u smislu mandata, vijećnika, županijskih zastupnika. Sve ostalo su imaginarno stvorene na ovaj onaj način i su poslužile. Nažalost, mi ovdje nemamo s HDZ-om baš tako dobar odnos. Mislim, to je s razlogom već godinama tako. Dakle, oni su iznad svega trude, jel da HSP ne bude dovoljno jaka stranka da bi bila politička alternativa. Ali evo, možda mi svojom politikom, svojim stavama promijenimo mišljenje s druge strane, da bi u snažnu potporu sestrinske stranke iz Hrvatske, u snažno njihovo pozicioniranje izvršno i zakonodavno vlastima na ovim izborima koji su možda povijesni presudni na Hrvatsku, govorio predsjednik Tepeša. Mislim da mi imamo viziju da zajedno s njima pomognemo i s ove strane granice i s ove strane, naravno da nam pomoć bude uzvraćena u ovom pravačkom kremičkom projektu Bosne i Hercegovine. Ovdje je i tekako potrebno afirmirati pravačku ideju na pravi način, jer mi dugo nismo imali prilike, evo ovo nije podilaženje predsjedniku Tepešu, ali s pravom ću reći koji je pravač koji smo zajedno dugo u HSP-u, dakle, pravači nisu imali prilike, nisu imali lidera već godinama. Ja sam upoznao
predstavnika Tepeša tek nedavno, prije znam mjesecima, godina mogu kazati, mnoge stare pravaše u Hrvatskoj, ali mislim da smo dobili priliku i kroz osobu, odnosno kroz čovjeka, i kroz njegovu struku, kroz doktora povijesti, tako da je, tako mislim da je sve, odnosno pravaške ideje imaju u Hrvatskoj u Bosni i Hercegovini jednu veliku priliku i da ne trebamo gledati da se oko toga trebamo svi zajedno okupiti i napraviti kvalitetne rezultate. Ivan Kalin, Večernji list. Za gospodina Primorca, evo već nekoliko mjeseci traju predavanja u HSP-u. Znakovito je da nema gospodina Jurišića. Možete li objasniti je li taj proces još u tijeku, kako bi se on mogao završiti ili je završen, kako se za to odrasti na daljnji rastranke. Drugo, malo ste već djelomično odgovorili, on povezalo sa suradnjom HSP-a Ante Stračević i Hrvatsko, on dobro suradnjeni s HDZ-om. Postoji mogućnost da i ovdje napraviti malo bolju suradnju s HDZ-om. Evo ja ću odozvati, dakle, suradnju HSP-a BiH sa HDZ-om, dakle, mislim da je dovoljna na onim najvažnijim aspektima, kao što je bilo u proteklim izborima, podrška predstavniku HNS-a za člana predsjedništva, iako ja i dan danas vam kazati i kroz 20 godina bavljenja politike, dakle, da Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju sva tri člana predsjedništva, ali nam ne mogu pomoći. Dakle, nije nacionalni interes važno, ali nije prevažno da mi imamo predstavnika, važno je da mi biramo svog predstavnika, da nam to ne biraju drugi ljudi. Možemo i tu ići u analizu zašto smo danas u ovakvoj poziciji, zašto je potpisan Daytonski sporazum takav kakav je, zašto smo uopće dopustili da nam drugi mogu birati predstavnike i u državnom parlamentu, i u predsjedništvu, i u federalnom parlamentu. Dakle, imamo nakaradan ustav, mi smo u nekom dogovorenom braku, narod u Bosni i Hercegovini, prije svega hrvatski narod, nikad niko nije pitao je li želio ovakav ustav, je li želio Daytonsku Bosnu i Hercegovini. Ja se nadam da mi, koji smo bar većina nas bili u ratu, nismo zaboravili šta smo htjeli, šta smo željeli. Mislim da to se baš ne poklapa nekad sa politikom HDZ-a. Dakle, mi smo imali jako ružnih momenata i jako dobrih momenata u suradnji s HDZ-om. Međutim, mislim da se trebamo dogovoriti možda na principima, možda je Krešinska deklaracija najbolji dokument u kojem se trebaju sve pravačke stranke, sve i pravačke i hrvatske stranke u Bosni i Hercegovini. HNS je također dobar projekat, međutim mislim da ga ne treba se liviti kada da ga HDZ zloupotrebljava. Jedan i drugi HDZ, mislim da ga zloupotrebljava od izbora do izbora i na poslu što bolje bi poslu. Ali evo, mislim da u narednom periodu mi nećemo djelati pogotovo kroz ovaj projekat pravačkog zajedništva, pa ja treba na to da nazovemo i hrvatskog zajedništva na bilo kojim razinama do HSP-a, do pravaša neće biti. Drugi dio pitanja, unutar HSP-a postoje određeni prijepori, evo upravo ovo je doranije u Županijskoj riječi HSP-a mene kandidirao prije minuti mjesec dana za kandidata za predsjednika stranke, što je u skladu sa našim statutom. Imali smo dvije prilično burne sjednice glavnog stana na kojima su vođene rasprave o mnogim problemima, o kojima smo trebali raspravljati netom iza izbora zbog lošeg rezultata, iznimno velikih troškova, kampanja, tako dalje, ali evo ne gledam sad o tome. Dakle, postoje određeni prijepor, ja sam još uvijek službeni kandidat za predsjednika stranke, još uvijek sam zamjenik predsjednika stranke, član glavnog odbora i predsjedništva i nadam se da će biti dovoljno mudrosti da zadržimo sve to unutar tijela stranke i da nađemo neko zajedničko najbolje rješenje. Sa Jurišićem imam dosta dobar odnos, međutim sa nekim u stranci koji su odgovorni za jako loš rezultat imamo ne samo ja, nego dobar dio članova tijela stranke malo narušen odnos, upravo iz razloga što smo imali. Bili smo u vlasti, bili smo dio platforme, trebamo snijeti odgovornost na jedan način i zbog toga, ali mislim da oni koji su odgovorni za loš rezultat jednostavno moramo zajedno se naći. Nadam se da će ovo sve završiti u okviru statuta, u okviru predsjedništva i glavnog stana. Ako ne, želim isto tako naglasiti ovaj projekat ujedinjenja.
odnosno zajedničkog djelovanja pravaških opcija neće stati bez obzira kako se to rješava unutar HSP-a.